cijeli svijet možemo to primijetiti, usredotočenje na zabavu, na sreću, na radost. Nekako sve u ovom svijetu je fokusirano na nas ljude, da bismo bili sretni, da bi nam bilo lijepo, da bismo se ugodno proveli. Naši prijatelji bi rekli let's have fun. Neka život bude zabava. Zar nije tako? Najveća predstava danas je svjetsko nogometno prvenstvo. Sve se vrti oko zabave, oko nogometa i doista već su neki jako bili sretni, a neki nismo bili baš sretni. Mi nešto nismo bili sretni u četvrtak nakon svega onoga što nam se dogodilo. Znate, ja sam studirao teologiju jako, jako dugo vremena. I nisam znao da u Bibliji ima nogomet. Jeste vi to znali? Evo, mladi su me poučili ovih dana. I slušajte jedan stih. Nogomet se počeo igrati još u vrijeme Izaije, proroka. Tak su me poučili, evo, mladi. I kaže Izaija u 22. poglavlju, gle, Jahve će te baciti daleko udarcem jednim jedinim. Snažno će te uhvatiti, smotat će te u klupko, kao loptu te baciti po zemlji širokoj. Evo di je početak nogometa, u Izaiji. A neki naši mladi zlobnici imaju proročanstvo iz ovog suca koji nam je dosudio penal. Kaže ovako, ondje ti ćeš umrijeti s kolima što ti bijahu na slavu, ti sramoto dvoru svoga gospodara. Ovo je malo pretjerano, ali ok, neka bude mladima. To su u žaru onako gledanja utakmice ovako nešto prorekli. Šalu na stranu. Ali doista je istina da je zabavna industrija jedna od vodećih industrija u svijetu. Sve se vrti oko zabave, oko radosti, sreće. Kako usrećiti čovjeka? To je pitanje svih pitanja. Kako da budemo radosni? Pa ko to ne želi? Svi želimo biti radosni, svi želimo se veseliti, svi želimo da nam bude lijepo u životu. Međutim, mi znamo da nije uvijek tako. Kako biti sretan? Vidite, Isus je propovjedao najpoznatiju propovjed, propovjed na gori. I upravo govori o tome kako da mi budemo sretni, kako da čovjek bude sretan, kako da bude radostan. I on na početku te propovjedi daje 8 blaženstava ili 8 načina kako primiti Božji blagoslov, kako biti sretan u životu, kako biti radostan. Znate, ja bih volio da svi mi budemo radosni, da budemo sretni, da budemo blagoslovljeni u našim međusobnim odnosima, u zdravlju, u učenju, u talentima, u budućnosti, u našim brakovima. I znate da Bog želi da budemo blagoslovljeni, da imamo radost. Ali često puta, znate, problem je u nama ljudima. Bog neće blagosloviti grijeh, našu arogantnost, samovolju, ponos, oholost. Ne, Bog to neće blagosloviti. I zbog tih stvari mi nismo blagoslovljeni. Postoje određeni uvjeti za sreću, za radost, za blagoslov od Boga. I u ovim blaženstvima Isus govori o tome. I pročitajmo, evo, za početak Matej 5:1-2. Početak Isusove propovjedi. Matej zapisuje ovako. Kad Isus vidje veliko mnoštvo naroda, uspe se na goru. Kada sjede, približiše mu se njegovi učenici. Zatim otvori usta svoja i poče ih ovako učiti. Primjećujete ovdje, Isus je sa mnoštvom naroda, mnoštvo ljudi. Isus je uvijek bio zainteresiran za mnoštvo. Isus je ovog jutra zainteresiran za pojedinca, vas i mene, ali on je zainteresiran za svakog čovjeka na svijetu. Drugo što možemo primijetiti,
Kaže, kad Isus vidje to veliko mnoštvo naroda, uspe se na goru, dakle, lokacija gdje je Isus propovjedao, bila je gora, i onda što je Isus napravio? Sasvim suprotno nego što danas naši današnji govornici rade. Isus što kaže? Sjede. Isus sjede. Znate, u biblijsko vrijeme učitelji, kada bi nešto važno imali za reći, onda bi sjeli. A narod je stajao. Ja dolazim do iskušenja da zamijenimo uloge. Da ja sjednem, da vi ustanete. U našoj kulturi to bi bilo neprikladno. Ali u ono vrijeme to je bilo jako prikladno. Učitelj je sjedio, a narod je iz poštovanja prema toj riječi koja se slušala stajao. Ja ne mislim da ja nešto važno govorim, ali riječ Božja koju proučavamo je jako važna. Iz poštovanja prema riječi bi često puta ne samo morali stajati, nego klečati na svojim koljenima. I onda Isus kaže prvi uvjet za radostan i blagoslovljen život. Blago siromasima u duhu, jer je njihovo kraljevstvo nebesko. Postoje ovdje nekoliko važnih riječi koje bih htio samo u uvodu kratko da razumijemo. Prvo Isus kaže blago. Isus započinje sa blagoslovom, ne sa prokletstvom. Bog ljubi čovjeka i on želi da čovjeku bude blago, vama i meni. Riječ blago, makairos, na izvorniku, znači sretan, veseo, radostan, blažen. Znate, Homer je tu riječ koristio da bi opisao bogatog čovjeka, Plato, onoga koji je uspješan. A riječ blagoslovljen u Bibliji koristi se najčešće za samoga Boga. I mi smo pjevali jednu pjesmu, blagoslovljen Bog. Psalam 68:35 upravo govori o tome. Blagoslovljen Bog. Blagoslovljen je zapravo karakteristika Boga. I ne može biti karakteristika čovjeka osim ako čovjek ne dijeli Božju narav. Čovjek može biti blagoslovljen tek kad dijeli narav samoga Boga. Ali Isus ovdje govori blago ili sretanje, radostanje, blagoslovljenje čovjek koji je siromašan u duhu. Što to znači biti siromašan u duhu? Različiti prijevodi nam mogu pomoći da bolje razumijemo tu riječ. Evo neki prijevodi kako su preveli ovaj izraz. Bog blagosilja one koji shvate svoju potrebu za Bogom. Koji prepoznaju da su duhovno bez nade. Koji ovise samo o njemu, koji imaju veliku duhovnu potrebu. Vidite, siromaštvo u duhu nije ekonomsko siromaštvo materijalne ili fizičke prirode. Radi se ovdje o stavu srca. Biti siromašan u duhu znači prepoznati svoju beznadežnost van Boga. To znači da bez Boga mi smo jadni i bjedni i siromašni. Bez Krista svaka osoba je bez nade. Bez obzira na svoje obrazovanje, bogatstvo, materijalni, socijalni ili društveni status. Bez Krista, bez Boga mi nemamo budućnost. Nijedan čovjek ne može u punini biti blagoslovljen, radostan, sretan. Bez Boga mi smo neadekvatni i siromašni. I Psalam 146 nam upravo govori u 5. stihu o tome. Blago onome kome je pomoćnik Bog Jakovljev, kome je nada u Jahvi, Bogu njegovu. A možemo se pitati, zašto Isus prvo govori ovdje o siromaštvu?
Zašto on kaže da je blago onima koji su siromašni u duhu? Zašto prvo o siromaštvu govori? Zato jer je siromaštvo u duhu temelj za svako drugo blaženstvo. Mi ne možemo druga blaženstva imati u svojem životu ako prvo ne osjetimo i ne razumijemo da smo bez Boga niko i ništa. Ako ne plačemo, ne zajadikujemo nad svojim životom prvo, nikada nećemo iskusiti puninu Božeg blagoslova i radosti. Siromaštvo u duhu je osnova da bi neko postao kršćanin. Vidite, mi ne možemo postati kršćani ako prvo ne zaplačemo nad svojim grijehom i da ne vidimo da smo jadni i bjedni bez Krista, da trebamo Krista. Ali siromaštvo u duhu je potrebno da bi istinski bili radosni i blagoslovljeni. Ne možemo biti ispunjeni prije nego što se ne ispraznimo. Sjećate se nekih primjera svetopisamskih. Carinik koji je došao u hram na molitvu zajedno sa farizejem. Kako se je molio? Bože, smiluj se meni, grešniku. A onaj farizej, gospode, ja nisam kao ovi ovdje, kao ovi ovdje. Ja postim, ja ovo, ja ono. Koji je izašao blagoslovljen, radostan, sretan iz hrama? Onaj koji je bio siromašan u duhu. Pavao apostol kaže, jadan ti sam ja čovjek, tko će me osloboditi od mojega grijeha? Upravo je to i Martin Luther govorio kad je shvatio da sva pobožnost, svi crkveni rituali, a bio je svećenik, bio je pobožan, nisu ništa pred Bogom. Jer je shvatio da je griješan i siromašan pred njim. Dakle, siromaštvo u duhu nije neko ljudsko djelo koje nas onda čini dostojnima, već je to božansko djelo, djelovanje u nama da vidimo sebe nedostojnima, da ne možemo promijeniti naše stanje bez Boga, da zaista trebamo Boga u našem životu. Iako to dolazi od Boga, ono u sebi nosi i dio naše odgovornosti da budemo siromašni. Jest, to je Božje djelovanje u nama, da vidimo sebe nedostojnima, ali s druge strane, to je i zapovjed da budemo siromašni. Ja bih htio da sad vidimo nekoliko načina kako mi možemo izraziti svoje siromaštvo pred Bogom. 5 načina kako biti siromašni u duhu. Kako biti siromašni u duhu? Kako izraziti svoju potrebu, ovisnost o Bogu? Evo prvo, ja ovisim o Božjoj mudrosti, a ne svojoj mudrosti. Ja trebam Božju mudrost da bi znao živjeti svoj život. Ja se ne želim osloniti na svoju mudrost. Izreke 14.12 kažu, neki se put učini čovjeku prav, a na koncu vodi k smrti. Znate, svi mi smo često puta u našem životu vrlo pametni ljudi. Ne trebamo Boga, ne trebamo njegovu riječ, možemo mi sami. I borimo se, hrvamo se sa svojim problemima u našem životu. Često puta mi mislimo da je ova škola najbolja škola za nas. I onda krenemo i jao, vidimo, to totalno nije za mene. Mi ponekad mislimo da je neki posao za nas. Krenemo u posao i ubrzo vidimo, jao, to nije, kako smo samo pogriješili. Možda ponekad mislimo, joj, ovo je prava osoba za mene, s kojom bi ja htio provesti svoj život. I nakon par mjeseci, jao, kud smo pogriješili. Mi često puta pravimo velike greške. Osjećamo nešto da bi bilo dobro, ali na kraju pogriješimo. Samo zato što osjećamo da je nešto ispravno, ne znači da je uvijek to ispravno. Zapravo, mi znamo da mnoge narodne pjesme upravo govore o tome. Ako tako snažno osjećam, to mora da je istina, to mora da je prava osoba, to mora da je to. Ali osjećaj često puta lažu. Zapravo, najčešće nas osjećaji mogu voditi u stranputicu.
Izreke 3, 5 do 7 kaže: uzdaj se u Jahvu svim srcem svojim i ne oslanjaj se na vlastiti razbor. Misli na nja svojim putovima i on će ispraviti, on će voditi tvoje staze. Vidite, Božja riječ nas poziva da se oslonimo na Boga, da tražimo njegovu mudrost za svaki korak našeg života. I tada ćemo imati radost. I možete se pitati, a dobro, kako dobiti Božju mudrost? Pa vrlo jednostavno. Čitanjem Božje riječi i molitvom. Jakov 1.5 kaže: ako komu od vas nedostaje mudrost, neka ište od Boga koji svima daje obilno i bez prigovora i daće mu je. Vidite, Bog obeća da će nam dati svoju mudrost. Ali mi trebamo čitati Božju riječ, mi trebamo tražiti. Bog ne želi da mi pravimo greške. Vidite, Bog ne uživa gledati nas s neba i kad mi pogriješimo, baš mu treba. Ne, Bog nije takav. Njegovo srce se slama kad mi pravimo greške i kad hodamo stramputicom. On želi da mi tražimo njegovu vodstvo i njegovu mudrost. Kako znamo da živimo u Božoj mudrosti? Znate kako? Tako što svakodnevno čitamo Božju riječ. Tako što se svakodnevno molimo. Ako svakodnevno ne čitamo Bibliju, ako svakodnevno se ne molimo, onda mi ovisimo o čemu? Pa o svojoj mudrosti. O mudrosti ljudi oko nas. O mudrosti ovoga svijeta. I onda se čudimo zašto padamo, zašto toliki problemi oko nas, zašto bol u nama, zašto su nam odnosi takvi kakvi jesu. Zato ne tražimo Božju mudrost i ne tražimo Boga u našem životu. Dakle, ako nismo u njegovoj riječi, ako ne molimo se svaki dan, nemamo Božje mudrosti. I živimo po svojemu. I doživjet ćemo brodolom. 100%. Vi mislite, pa možda ja neću. Ako ignoriramo Božju riječ, Bibliju i molitvu, zajedništvo s Bogom, nemamo mudrosti. I nećemo proći dobro u životu. Nadasve nećemo imati radost i blagoslov života. Dakle, to je prva stvar. Kako izraziti svoju ovisnost o Bogu. Kako biti siromašan? Moramo znati da ovisimo o Božoj mudrosti svakoga dana, ne o svojoj. Drugo, ja ovisim o Božoj snazi, a ne svojoj. Ja ovisim o Božoj snazi, a ne svojoj snazi. Vidite, svi mi smo svakog dana jako umorni na kraju dana. Naravno, ako nešto radimo. Ako ništa ne radimo, onda smo malo manje umorni. Ali na večer smo obično umorni. Naša snaga je limitirana. Božja snaga nikada nije limitirana. Bog, znate, nikad nije umoran kao mi. Nikada. Zbog toga ja trebam Božju snagu. Da mi Bog da snagu da mogu raditi stvari u svojem životu. I Psalam 84.5 kaže da su sretni ili blaženi koji prebivaju u domu Jahvinu, koji zajedno borave i crpe snagu od Boga. Takvi su sretni. Izaija je napisao 40.31: al onima što se u Jahvu uzdaju, što? Snaga se obnavlja. Krila im rastu kao u orlovima. Trče i ne sustaju. Hode i ne more se. Hoćemo li imati snagu u našem životu što god da radimo? Da li smo studenti? Da li smo radnici? Da li radimo nešto u crkvi? Ne znam što god. Na kampu, evo, idući tjedan. Oslonimo se na Jahvu. Tražimo od njega snagu i kaže da će nam krila rasti, da ćemo trčati, raditi i nećemo sustati.
Znate, u najtamnijim danima našeg života, ali ne samo u najtamnijim danima našeg života, onda posebno, ali svakodnevno, mi trebamo Božju snagu. A nju crpimo čitajući Božju riječ i moleći se, razmišljajući o Bogu, naprosto biti u Božoj blizini. Tada dobijamo Božju snagu. Znate, mnogi ljudi u našem okruženju, pa i mi sami ponekad prolazimo kroz teške trenutke, možda bolesti, bankrota, razvoda. I mnogi ljudi ne mogu se vratiti. I cijeli život provedu u očaju. Jer se ne oslanjaju na Boga, nego na sebe i na svoju snagu. I ne mogu iz sebe izvući ono što trebaju da bi dalje živjeli, da bi se nosili sa kakvim problemima. I doista nama ljudima je ponekad nemoguće nositi se sa problemima s kojima se suočavamo. Ali Bog je tu, blizu. I on nam želi dati snagu. Ali mi to trebamo tražiti. Hudson Taylor, misionar u Kini, koji je bio tamo u 19. stoljeću, osnivao mnoge crkve, veliki, veliki Boži čovjek, izgubio je u starosti svoje zdravlje. Bio je toliko slab da naprosto ništa više nije mogao. I onda je pisao jedno pismo svom dragom prijatelju i kaže ovako u tom pismu. Ne mogu više čitati, dragi prijatelju. Ne mogu više proučavati Bibliju. Ne mogu više propovijedati. Ne mogu se više ni moliti. Mogu samo jedno. Kao dijete ležati i odmarati se u Božjem naručju, u rukama ispruženim prema nebeskom Ocu, kao što dijete pruža svoje ruke prema svojem zemaljskom Ocu. Znate, ponekad u životu mogu doći takvi dani, takvi trenuci, kada ništa više nećemo moći, osim odmarati se u Božoj prisutnosti. To je ono što je apostol Pavao osjećao u svom životu kada je zapisao: tri put sam molio Gospoda da izvadi trn iz mog tijela. Mi ne znamo šta je bio taj trn u njegovom tijelu, ali bilo je nešto strašno čim se on mučio cijeli život. Tri put sam molio Gospoda, a on mi je odgovorio: dosta ti je moja milost, jer se moja snaga savršeno očituje u slabosti. Prema tome, kaže Pavao, vrlo ću se rado radije nego da tražim oslobođenje hvaliti svojim slabostima, da se na meni nastani snaga Kristova. Zato uživam u slabostima, uvredama, u nevoljama, u progonstvima, u tjeskobama koje podnosim za Krista, jer kada sam slab, onda sam jak. Ovako je gledao apostol Pavao na sebe i na svoj život. Dakle, ne samo da ovisimo o Božoj mudrosti, mi ovisimo o Božoj snazi. Ali ne samo to. Treći način kako možemo živjeti i iskazati svoje siromaštvo u duhu je da ovisimo o Božjem vremenu, Božjem trenutku, Božjem kairosu, a ne o svojem vremenu. Ja znam da ste mnogi od vas ovih dana gledali onaj televizijski show na RTL-u o kuhanju. Ne znam kako se je zvao. Kako? Znam da ste gledali. To sam samo htio provjeriti. 3, 2, 1, kuha, je li tako? Ja nisam neki, volim ovako tu i tam nešto pripremati, nisam neki kuhar, ali ono što sam primijetio tamo, da je tajming, ono vrijeme kad što staviti, jako bitno. Ako ne stavite određenu namirnicu u lonac, u pečnicu i ne kuhate određeni broj minuta, ako prekuhate stvar, oni suci kad su došli, samo su očima okretali, ja ovo je prekuhano, ovo je ovako, ovo je onako. Znate, vrijeme je jako bitno.
kad što. Gledamo ove sportaše. Znate što razlikuje vrhunskog sportaša od manje vrhunskog? Pravi tajming. Onaj osjećaj za pravo vrijeme biti na pravom mjestu. Šuker je poznat, naš najveći golgeter, upravo po tome što je imao taj tajming, pravo vrijeme, bio je na pravom mjestu uvijek. I uvijek je zabio gol. Vrijeme je jako, jako bitno. Pravi tajming. I znate, sve ovisi o pravom vremenu. I znate što? Bog u našem životu radi sve u svoje vrijeme. I jako je važno da mi naučimo čekati na pravo Božje vrijeme za različite stvari u našem životu. Biće nam ponekad teško. Teško čekati. Teško zamisliti zašto prolazim kroz to što prolazim. Zašto Bog ne odgovara u ovom trenutku na moje molitve. Znate, Bog nikad ne žuri. Bog nije kao mi ljudi koji uvijek žurimo. Mi živimo u vremenu žurbe i sve nam mora biti instant, brzo, sve. Ali kod Boga nije tako. Bog nas poziva da se pouzdamo u njega, u svem. Jer on radi na vrijeme i za naše dobro. Za naše dobro. Kaže propovjednik u 3. poglavlju 11. stih ovako: sve što on, Bog, čini, prikladno je u svoje vrijeme. Vidite, sve što Bog radi, prikladno je u svoje vrijeme. I zato možda ponekad smo u vremenu čekanja. Čekamo ispit, čekamo ženidbu, čekamo prvo dijete, čekamo novi posao, čekamo novu zgradu. I pitamo se, pa Bože, kad smo počeli? Zar se ništa ne događa? I ponekad smo frustrirani. Pa Bože, zašto? Vidite, Bog nam je stavio na srce da krenemo dalje. Bog nam je stavio na srce Jabezovu molitvu, da se molimo, Bože, proširi naše područje. I mi se molimo, razmišljamo o tome, ali zašto ta dozvola ne stiže? Hvala Bogu, ovih dana vidimo velike pomake. I vjerujemo da će Bog u svoje vrijeme, a znamo da će u svoje vrijeme, Bog uslišiti i dati da krenemo korak i dva i tri dalje. Izaija prorok je rekao: ja, Jahve, govorio sam u pravo vrijeme, ja ću izvršiti. Vidite, mnoge stvari mi mislimo da Bog spava, da Bog kasni, da nije pravo vrijeme sad ili sad je pravo vrijeme, mi mislimo. Ali Bog zna koje vrijeme je pravo za nas. On radi za naše dobro. Sve što Bog radi, radi za naše dobro. I zato Mihej prorok je rekao: a ja prema Jahvi sam zagledan, čekam na Boga koji spasava. Bog moj mene će uslišati, Mihej 7.7 kaže. I te to neka bude stav našega srca. U Boga ja sam zagledan, čekam na Boga, on će napraviti sve u svoje vrijeme. Bog uvijek daje najbolje onima koji se oslanjaju na njega i koji čekaju njegovo vrijeme. Bog daje najboljeg životnog partnera onima koji mole i koji čekaju pravu osobu. Bog daje najbolji posao onima koji mole i koji čekaju na njega. Bog daje najbolje prilike onima koji mole i koji čekaju na Boga. Znate, Sotona uvijek daje koje kakve prečace kako bi se brže i jednostavnije moglo doći do cilja. Međutim, kad slušamo
taj glas. Kad žurimo, kad stvari uzimamo u svoje ruke, tada često puta padamo i radimo greške. Ponekad nepopravljive greške. Ponekad greške koje ostaju za cijeli život. Sjećate se Abrahama? Bog mu je obećao veliki narod. Bog mu je obećao potomstvo, ali samo nikako da stigne sin. I onda, ajmo prečat se. Pa što bi moralo sa Sarom? Pa ima žena, ima tu jedna gospođa, sluškinja, koja može isto roditi. I vidite, on je uzeo prečac. Do dan danas borba je između Božeg naroda i Išmaelovaca. Do dan danas. Pazite, prošlo je 3000 godina, do dan danas su ratovi. Zašto? Zato jer je žurio Abraham. Žurilo mu se. Kud mu se žurilo? Što je par dana, par mjeseci, par godina naspram desetine, stotine, tisuća godine? Dakle, mi smo ovisni o Božjem vremenu. Na taj način možemo izraziti svoju ovisnost o Bogu. Da, Bože, evo ja molim, ali neka bude tvoja volja. Četvrto, ja ovisim o Božoj obrani. Da me Bog brani. A ne ovisim o sebi. I ne trebam se sam braniti. Vidite, uvijek će biti ljudi koji će vas i mene napadati, koji nas neće razumjeti, koji će nas odgovarati, koji će nam podmetati koje kakve klipe. Jel se to vama kad dogodilo u životu? Nikad. Mi ponekad mislimo, joj, ako mogu savršeno živjeti, onda mi se to nikad neće dogoditi. Jel to istina? Ako ćemo savršeno živjeti, bez grijeha, niko nas neće ogovarati, niko nam neće podmetati klipove, niko neće, ne znam šta govoriti o nama. Jel to istina? Nije istina. Čak kad bismo i savršeno živjeli, bit će onih koji će nas kritizirati i raditi protiv nas i onoga što mi radimo i za ono što mi stojimo. Ljudi će biti protiv toga. Što radimo obično kad nas ljudi kritiziraju? Što radimo kad vozimo auto i onda neko do nas ovako nam pokazuje ili maše nam ili trubi nam iza nas, daj kreni. Što mi radimo? Upravo idemo dalje. Ili se okrenemo ili i imamo i mi nešto za reći njemu. Što u našim brakovima, u našim kućama, braća, sestre, kad neko nekom nešto kaže? Mi ostajemo uvijek tako mirni, tako staloženi, fini. Mi imamo tendenciju vratiti milo za drago. Stvar uzeti u svoje ruke. A da li bismo trebali? Znate, imamo dva izbora. Kad ljudi rade protiv nas, kad nas ogovaraju, kad nam podmeću klipove, kad je ne znam šta, ili kad imamo između sebe konflikte, imamo dva izbora. Stvar uzeti u svoje ruke, sami se braniti ili dozvoliti Gospodu, nek poravna tu stvar. Obratiti se njemu, pomoliti se i dozvoliti da Bog radi ono što bi trebao. Vidite, najsličniji smo Isusu kad ne kažemo ništa na ono što nam ljudi rade. Najsličniji smo. Kad šutimo. Kad onima koji nas napadaju, kritiziraju, podmeću nepravedno, najsličniji smo Isusu da ne kažemo ništa. 1. Petrova 2.23 kaže on koji je vrijeđan nije za uzvrat vrijeđao. Mučen nije prijetio, nego je sve prepuštao pravednom sucu.
Kako je Isus reagirao? Jesu Isusa pravedno kritizirali, napadali, razapeli s pravom? Je li on bio nešto kriv? Ništa. Ljudi su optuživali Isusa kod Pilata. Mnogi su došli kod Pilata. Pilat je bio vladar. Kako su ga optuživali? Ej, Pilate, ovaj čovjek hoće uzeti tvoj posao. On hoće biti kralj. I šta radi Pilat? Pilat poziva Isusa. Je li to istina da ti hoćeš uzeti moj posao? Što Pilat kaže? Ne. Ja ne želim tvoj posao. Zapravo, da li je Isus to rekao? Je li rekao to Isus? Ili nije? Nije ništa rekao. Isus je šutio. Šutio. Znate, kad nas ljudi ne vole, vjerovat će sve negativno o nama. Ako vas ne žele voljeti, neće vjerovati ništa lijepoga od vama. Što god vi dobro napravili, samo će odmaknuti ruku. Biti vođa, lider, raditi nešto u životu, u poslovnom svijetu, u crkvi raditi, služiti. Znate što znači? Stajati za nešto, za neku istinu, za neku stvar. Znate što to znači? Biti neshvaćen. Biti kritiziran. Biti napadan, biti ogovaran. Nemojte raditi ništa, nemojte misliti ništa, nemojte govoriti ništa. Vi ste prava osoba. Tako će ljudi misliti o vama sve najljepše. Ako ne stojite za ništa, ako ne govorite ništa, ako ne radite ništa, onda u očima ljudi vi ćete biti najbolji. Ali ako nešto radite, nešto služite, odmah će biti onih koji će vas napadati. Odmah su tu pacijenti, kritizeri, koji imaju tolike stvari za zamjerku. Moglo se to ovako, moglo je ovako, bolje je ovo, bolje je ono. I što ćemo biti utjecajniji u životu, što će naša služba talentom koji nam je Bog dao rasti, bilo u životu, crkvi, službi, bit ćemo više napadani, bit ćemo više kritizirani. Ali moramo zapamtiti samo jedno. Znate što je najvažnije? Nije važno što ljudi govore toliko o nama. Koliko je važno što će jednoga dana reći dobri pastir. A on će reći: dobri i valjani slugo, uđi u radost gospodara svojega. Samo jedno je bitno. Ono što će on reći. Nešto ljudi govore o nama. I zato prepustimo stvari Bogu. Kad nas ljudi napadaju, kad su ljudi protiv nas, kad je ne znam šta nam se događa, prepustimo, oslonimo se na Boga. Ovisimo o njemu. Psalam 2.12 kaže: blago ili sretni su svi koji se njemu utječu, koji se oslanjaju na njega. Psalam 62 kaže: samo je u Bogu mir, dušo moja, samo je u njemu nada moja, samo on je moja hrit i spasenje, utvrda moja, neću se pokolebati. Što kaže ovaj psalam? Psalam govori 5 metafora. Što je za nas Bog u takvim trenucima? Pogledajte što kaže psalmista. On kaže: u Bogu je mir, dušo moja, u njemu je nada moja, u njemu je hrid moja, stijena, u njemu je spasenje i u njemu je utvrda moja. I što onda kaže? Pa neću se pokolebati. Što god mi ljudi radili, neću se pokolebati, jer ovo je Bog za mene. I posljednja stvar, kako možemo iskazati svoju ovisnost o Bogu. Znate, jedan od najvećih pritisaka u životu, koje svi mi imamo, je pritisak financijskom smislu.
Svi mi imamo problema kako ćemo kraj s krajem, kako ćemo završiti mir, kako ćemo platiti račune, kako ćemo sve podmiriti ono što mislimo da trebamo. I najveći pritisci života upravo se tu događaju. Najčešće brakovi pucaju upravo na tom području. Najčešće odnosi, poslovni odnosi, upravo tu pucaju. I sad, peti način kako možemo pokazati svoju ovisnost o Boga, da kažemo Bogu, ja ovisim o Božjim potrebama, o Božjem bogatstvu, ne o svom bogatstvu. Ja ovisim o Bogu za sve moje potrebe koje imam. Vidite, ako se oslanjamo na sebe, ako se oslanjamo na svoj posao, ako se oslanjamo na svoj novac, na svoje investicije, znate, bit ćemo nesretni u našem životu. Bit ćemo nesigurni. Jer sve tako lako kroz noć može propasti, promijeniti se i može biti sasvim drugačije. I ako našu nadu, našu sigurnost stavimo u naš posao, biznis, investicije, u sebe, u bankovni račun, sve se to tako može lako promijeniti. I zato apostol Pavao, ne imajući ništa, u zatvoru je, piše, a moj Bog, pazite, on hrabri one koji imaju puno više od njega i koji imaju relativno dobro, koji su na slobodi, u Filipima, gradu prekrasnom, na moru, možda su na plaži bili. On kaže, a moj će Bog ispuniti u Kristu Isusu svaku vašu potrebu, raskošno prema svom bogatstvu. Pavao se uzdaje za sebe, uzda se za vjerne u Filipima, za sve ljude. Uzdamo li se i mi da će Bog ispuniti svaku našu potrebu, raskošno prema svom bogatstvu? Pazite, naš Bog je bogat Bog. I on raskošno daje onima koji se uzdaju u njega. On nam neće dati sve ono što mi želimo, ali će nam dati sve ono što mi trebamo. Znate, moj posao je kanal, ali Bog je izvor mojih potreba. Moj posao koji radim je samo kanal, ali Bog je izvor svega ono što mi trebamo. I znate, mi smo ponekad obeshrabreni, ne znamo što će se dogoditi sutra i onda mislimo, joj, što ćemo, kako ćemo. A vidite, kad mi recimo dođemo sad doma iz crkve i otvorimo pipu tamo za vodu i vidimo, joj, nema vode. Što ćemo sad? Nestala je vode, u svijetu više nema vode. Gotovo je. Još dan, dva, koliko imamo u frižideru mineralne ili ne znam, gotovi smo. U svijetu nema vode. Jel tako mi reagiramo? Pa ne. Ne reagiramo tako. Ma ima u svijetu vode. Koliko hoćeš. Problem je samo u dovodnoj cijevi. Nešto je, puklo je, kvar je, nešto je. Ali niko od nas ne kaže, joj, u svijetu nema više vode. A mi ponekad upravo tako reagiramo. Izgubimo posao, u financijskoj smo krizi, gotovo je. Ne, ta pipa je presušila, nešto se dogodilo. Ali Bog ima rješenje. Nije voda presušila. Božji resursi nisu presušili ako se trenutno nešto događa u našem životu. Bog ima mnogo rješenja. Na kraju analizirajmo za trenutak samo svoj život. Možete uzeti vaše bilješke, možete gledati ovdje. I htio bih samo da uzmete olovku, ako je imate, nadam se da imate, uzmete olovku i kažete i pored broja stavite plus ili minus. Plus, što znači da ok, tu sam dosta dobro, možda mogu nešto popraviti, minus ako trebam ozbiljno popraviti. Ajmo za trenutak analizirati svoj život. Kakvi smo u našoj ovisnosti o Bogu? Jesmo li zaista siromašni? Da li to siromaštvo izražavamo prema Bogu? Ovisim li, evo prvo pitanje, ovisim li o Božoj mudrosti svakoga dana?
Da li se svaki dan konsultiram s Bogom što i kako ću raditi? Kroz čitanje Božje riječi i kroz molitvu. Plus ili minus? Može? Koliko ima pluseva? Žalim se. Drugo pitanje. Oslanjam li se na Božju snagu za sve ono što radim ili sve sam pokušavam svojim silama? Plus ili minus? Treće. Čekam li na Boga ili stvar uzimam u svoje ruke? Plus ili minus? Četvrto. Branim li se kad me drugi napadaju ili prepuštam sve Bogu? Peto. Oslanjam li se na Boga za sve moje potrebe? Plus ili minus? I drugo, u zaključku. Koji je prvi korak koji trebamo napraviti u iskazivanju svoje ovisnosti o Bogu? Trebamo javno priznati da smo ovisni o Bogu. A znate što je javno priznanje da smo ovisni o Bogu? Znate što je to? To je krštenje. Krštenje je prvi znak poslušnosti Bogu. U kojem mi izražavamo Bogu: Bože, ja sam ovisan o tebi. Za moje spasenje. Ja tebe prihvaćam kao osobnog spasitelja. Ja sam ovisan o tebi. A ne samo da smo ovisni za spasenje, nego i za mudrost, za snagu, za pravo vrijeme, za obranu, za sve moje potrebe. Bože, ja sam ovisan o tebi. Vidite, takve ljude Bog blagosilja, koji izražavaju svoju ovisnost javno i svakodnevno, svakoga dana. Takve ljude Bog blagosilja, takvi ljudi su sretni, imaju radost, takvim ljudima Bog daje radost. Radost koju ljudi ovoga svijeta nemaju i nikada ne mogu imati. Prvi znak kako izražavamo svoju ovisnost o Bogu je krštenje. Što je to krštenje? Rimljanima 6:3-5 kaže: ili zar ne znate da smo svi koji smo kršteni u Krista Isusa u njegovu smrt kršteni? Dakle, s njim smo zajedno ukopani po krštenju u smrt, da bismo se, kao što je Krist uskrsnuo od mrtvih očevom slavom, i mi živjeli novim životom. Što je krštenje? Krštenje je zapravo predstavlja našu smrt, smrt starom čovjeku, pokop tog starog načina života i uskršavanje, život novim životom. To je krštenje. Tako je Isus bio kršten. Takva su sva krštenja u Novom Zavjetu. I ako neko od vas možda nije javno potvrdio svoju vjeru u Isusa Krista, svoju ovisnost o njemu, Bog vas poziva da to učinite. Zašto to ne bi učinili? Isus je rekao ovako svojim učenicima: idite po svijem svijetu, propovijedajte radosnu vijest svakom stvorenju. Tko bude vjerovao i pokrstio se, spasit će se. Dakle, važna je vjera srca, ali jednako je tako važno vanjska potvrda, krštenje, javno priznanje da smo ovisni o Bogu. Možda nam je to teško, možda se sramimo, ali ne zaboravimo da je Isus rekao: tko se mene postidi pred ovim preljubotvornim svijetom, njega ću se ja postidjeti u svojem kraljestvu nebeskom. Zato je jako važno, ako to nismo učinili, da to javno učinimo, jer to je njegov poziv. Zašto to ne bismo napravili danas? Ako ste danas za, možemo danas. Iduće nedjelje, za 2 tjedna, ja ne mogu iduće nedjelje, ali ne znači da Branko ne može. Ako ste za iduću nedjelju spremni, Branko je spreman. Ili za 2 tjedna, ko želi potvrditi? Ovo je ozbiljan poziv, Božji poziv, jer On nas želi blagosloviti. To nije poziv da pristupimo nekoj organizaciji ili ne znam kome.
nego poziv da pristupimo da nas Bog blagosilja, da nam da radost, da ispuni naše živote. Zašto to odbijati kad Bog želi nešto prekrasno za nas? Amen.